naziv maske pčelice, a broj sudionika 15 do 20. Voditeljica skupine Ivona Raguš. Pa gdje je taj aplauz za naše Ove pčelice nisu same sebe ubole. Trka na svoju poziciju, bravo! Fanfaraše, idemo! Osnovna glazbena škola Jakova Gotovca, Novi Travnik i LDF na sceni predstavljaju skladatelja Antonija Vivaldija, a ispred scene ples godišnjih doba i LDF. Naziv maske Antonio Vivaldi, 4 godišnja doba, broj sudionika 25, a voditelj skupine Karlo Sajević. Aplauz! Jao mačkara, evo vas provod! To je plesna skupina, ja gdje ti vidiš? Carlito, nadam se da si dobro proučio 4 godišnja doba. Djelo skladatelja Antonija Vivaldi. Kada prepoznaš godišnje doba, ponudi odgovor. Možda nije to. Proljeće na moje rame slijeće, đurđevak zeleni, đurđevak zeleni, svima osim meni. Sad je važno kako mi je. To je sve naštimal. Jesen je plakala s tobom, jesen 70 neke, danas smo poslednji put šetali kraj reke. Sneg je snežana.